što više djece bit će i što više birača. Naime, nakon prošlogodišnje šokantne informacije da u zemlji postoji oko pola milijuna birača viška, ove godine stigla vijest da će policija krenuti u nesmiljenu čistku svih onih koji su prijavljeni na lažnim adresama. A njih je navodno više stotina tisuća. Danas je u Vrgorcu održana javna rasprava na kojoj su bili predstavnici MUP-a kao i ministar uprave Arsen Bauk. Za GONG je vrgorački kraj simbol nesređenih popisa birača. Na u Malom Orahu pokraj granice rijetki će o tome govoriti. Od kada je samostalnost Hrvatske, prijavljeni su ljudi tuda. Imaju dječi, imaju na doplatak primanja socijalno, iđu u školu, u Vitini, u Grabu, u Ljubuškom, u školi će se zatvoriti jer je sve ovamo prešlo Vrgorac. Tako ti Imotskom, tako je Metkoviću ili bilo ovim ograničenim. Znači postoje tu i neke kuće gdje je po vama prijavljeno više ljudi koji uopće ne stanuju. Pa čujte, ne stanuju, sad dio su oni, ali oni dolaze, oni dođu tu, glasaju i vraćaju se nazad. Ja, ko je dovodio? Nije dovodio, oni sami dolaze. Oni znaju kada su izbori. Lokalni SDP-ovi čelnici oduvijek tvrde da je riječ o glasačkoj mašineriji HDZ-a koji je tako ostajao na vlasti. Ovo nije izabrana legitimna i legalna vlast u Vrgorcu. Nije legitimna jer nisu izabrali stanovnici koji žive u Vrgorcu. Nije legalna jer su biračko pravo stekli na temelju te lažne prijave o prebivalištu. Ja mislim da se tu radilo o političkoj volji u zadnjih 8 godina i sada mi moramo dokazati da imamo političku volju riješiti, da želimo imati uredne popise birača, da izgledamo kao uređena država, ne zbog Europe nego zbog sebe. U GONG-u naglašavaju kako bi novi zakon o boravištu trebao riješiti ovu rak ranu hrvatskog izbornog sustava, jer se popisi birača stvaraju na temelju prebivališta koji mora biti vjerodostojan. Evo, dogodine su lokalni izbori i tu će sređivanje popisa birača biti ključno, to jest da građani koji žive u određenim mjestima, a Vrgorac je samo simboličan primjer, tu postoji druga mjesta u Hrvatskoj, dakle da oni građani koji stvarno tu žive, da oni i biraju svoju lokalnu vlast. Policiji do sada nije bilo omogućeno brisanje fiktivnih osoba, no novi zakon dozvoljava brisanje po službenoj dužnosti, ako se utvrdi da osoba ne boravi na prijavljenom prebivalištu. To je upravni postupak u kojem se moraju utvrditi sve činjenice i okolnosti koje stvarno ukazuju da osoba ne živi na adresi prijavljenog prebivališta. Novi zakon ne udara samo po takozvanim hercegovačkim glasačima. Primjenjivat će se jednako za sve, poručio je ministar. Onaj koji ne žive u Hrvatskoj imaju hrvatsko državljanstvo, bili oni Hrvati ili Srbi i druge, naravno, pripadnici drugih naroda. Kada žele, kada dođu živjeti u Hrvatskoj, moći će najnormalnije prijaviti svoje boravište i na osnovu toga biti u biračkom popisu u Hrvatskoj i glasovati na lokalnim izborima. A ukoliko netko ima svoj život negdje drugdje, ostaće hrvatski državljanin, koristit će ona prava koje hrvatski državljani imaju, moći će glasati na listi za dijasporu. Zakon o boravištu trebao bi dati cjelovit uvid u korištenje materijalnih i ostalih prava fiktivno prijavljenih hrvatskih građana, no sređivanje popisa birača na prvom je mjestu.